Poštovani uzvanici, dame i gospodo, dobrodošli na predstavljanje zbornika radova Miroslav Tuđman i Paradigma znanja u nakladi Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar i sunakladnika Filozofskog fakulteta i udruge Sveti Juraj. Današnju promociju započet ćemo izvođenjem himne Republike Hrvatske, a nakon himne molimo da ostanete stajati kako bismo minutom šutnje odali počast tim poginulim i preminulim hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata. Sada molimo današnjeg domaćina rektora Sveučilišta obrane i sigurnosti dr. Franju Tuđman, doktora znanosti Ivicu Lučića, da nam se obrati. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobrodošli ovdje u prostore Hrvatskog vojnog učilišta, odnosno Sveučilišta obrane i sigurnosti dr. Franju Tuđman. Želim vam dobrodošlicu, sve vas pozdraviti, a kako ću ja poslije govoriti, onda neću uzimati više vremena. Hvala vam lijepo, dobrodošli. Zato ponavljam, izuzetno sam ponosan i zahvalan što je održan znanstveni skup koji je posvećen njemu spomen, što je taj znanstveni skup zaključen izdavanjem zbornika i ja se nadam da je to samo prvi put. Hvala vam svima. U ime Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar, koji je objavio ovaj zbornik radova Miroslav Tuđman i Paradigma znanja, zajedno sa našim partnerima, Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu i Udrugom Svetoga Jurija. Put do ovoga zbornika nije bio lak ni jednostavan. Kako je on nastajao, kazat ću nešto kasnije, a za sada želim vam svima da se ovdje u ovoj dvorani ugodno osjećate. I evo, mislim da to, da to sigurno neće izostati. Naravno, udruga će nastaviti raditi na tome i podržavati izvornu ideju profesora Tuđmana. Hvala vam lijepa.